Crikvenicu će sutra od 17 sati zahvatiti božićna euforija popraćena bogatim adventskim programom koji će trajati sve do 6. siječnja. Paljenje lampica pratit će nastup Roberta Marekovića i Swingersa. Ove godine je glavna lokacija zabave na adventu je Trg Stjepana Radića. Program će biti i u Preradovićevoj ulici, koja je na neki način dnevni boravak Crikvenice. Prvi vikend adventa na Crikveničkim ulicama trčat će se polumaraton i maraton. Jedan od noviteta ove godine je i ledeni tobogan dug 35 metara. On nije stvarno zaleđen, jer nažalost vremenske prilike kod nas to ne omogućavaju, ali je jedan vrlo atraktivan novi sadržaj. Opet imamo i školu klizanja na koju se treba prijaviti ukoliko ima zainteresiranih kandidata, a uvijek ih ima jako puno. Već su započele prijave na radionice izrade nakita, tjestenine, božićnih kuglica, glinaonicu i slikarske susrete, a građane će uveseljavati bogati glazbeni program, palačinka dan i gastro događaj pod nazivom Retro okusi Božića. Dobru zabavu naravno uvijek prati eno gastro ponuda, tako da imamo tri ugostitelja na trgu i isto toliko u Preradovićevoj. Ugostitelji su pripremili i adventske marende, tako da vjerujem da će se i kroz tjedan ovdje nešto dešavati, da će biti živo. Najmlađi će početkom prosinca razveseliti dolazak Svetog Nikole i predstava Šlampavi djed Božićnjak, a program namijenjen njima nastavit će se uz besplatnu izradu fotografija i vlakić te posjet klauna na glavnom gradskom trgu. Ove godine djeca gradskog vrtića i učenici škola dobili su priliku ukrasiti svoje drvce. Sva vrtićka djeca će okititi, znači svaka skupina i svaki razred ima jedno božićno drvce koje se nalazi na maloj paladi i u pravcu balustrade, te smo tako u stvari 54 drvca koliko imamo skupina i razreda. Turistička zajednica je nabavila, djeca su zajedno sa svojim tetama i učiteljicama osmislili dekoracije i svaki razred ima i pločicu sa svojim natpisom. Na Badnjak će se tradicionalno dijeliti posne marende, ribi za seh, a novu godinu dočekat će vatrometom uz pratnju B-benda. Doček nove godine je nešto što opet na neki način smo vratili. Mi već godinama imamo doček stare godine i taj običaj smo zadržali. Tako da imamo dobar program i 30. prosinca. Međutim, imamo i doček nove godine za djecu. To će biti u podnevnom terminu na spomenutom klizalištu. Sve što mi nudimo može se pronaći na web stranici adventcrikvenica.hr. Sve je više onih koji traže božićni ugođaj uz more. Kako je brojka turistička zajednica bilježi što se tiče dolazaka gostiju za vrijeme adventa? Pa evo, mi smo u dogovoru sa hotelima, napravili smo anketiranje. Mogu reći da je ove godine dosta hotela otvoreno. Mnogi već imaju popunjene kapacitete pa više niti nemaju slobodno za sam doček. Od vrtića do mirovine, od onih koji iz unutrašnjosti bježe na more ili su tu cijelu godinu, advent u Crikvenici ima za ponuditi svakome po nešto.